Nadam se da imamo sada na Skype-u i gospodina Mladena Grujičića, načelnika opštine Srebrenica. Gospodine Grujičić, dobar dan i dobrodošli u BHT1 uživo. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Recite nam kako sada stoje stvari u Srebrenici. Pojasnite nam sva ta izborna previranja u vašem gradu. Gdje smo danas? Ono što je poznato za Srebrenicu jeste da se sve ono što je normalno u nekim drugim opštinama pokušava u Srebrenici kriminalizovati i pokazati kao neispravnim. Tako se dešava, evo, scenarij iz 2016. godine kada smo imali regularne izbore, iako su i tada isti akteri pokušavali da i te izbore ospore i da ospore taj izborni rezultat. To se isto dešava i ove godine. Dakle, izbori su protekli u najboljem mogućem redu i to može da potvrdi opštinska izborna komisija koja u toku izbornog dana je imala samo jednu pritužbu sa jednog biračkog mjesta. Nakon završetka izbora, nakon shvatanja da su izbore izgubili predstavnici, odnosno bošnjački kandidat, onda je krenula kriminalizacija svega što se dešavalo na ovim izborima, međutim bez ikakvih dokaza i bez ikakvog utemeljenja. Međutim, u Centralnoj izbornoj komisiji tvrde da i prije ovog upada SIPE u i izuzimanje odgovarajućeg materijala, da su oni pratili situaciju i zaprimili određene izvještaje o izbornim neregularnostima. Vi vjerojatno više znate o tome i šta je bilo, šta je to SIPA izuzela, zbog čega su uopšte oni dolazili kod vas? Kod mene uopšte nisu dolazili, dakle oni su dolazili kod našeg uposlanika u opštini gospodina Bege Bektića sa navodnim ciljem da je on zloupotrebio identitet određenih osoba. Te insinuacije ili to je bilo prijavljeno i prije mjesec dana, međutim indikativno je da je SIPA upala u dom Bege Bektića 2 dana prije onog najavljenog sastanka koji se posle ispostavilo da ga neće ni biti, kada je trebalo da se odluči da li će biti izbori ponovljeni u Srebrenici ili ne. Ja mislim da je na sceni jedna trgovina srpskih članova i bošnjačkih članova Centralne izborne komisije kada je u pitanju Doboj i kada je u pitanju Srebrenica. Jer nijednom riječju nisu odgovorili na naše žalbe i na naše prigovore i prigovore na onom danu, dakle na izbornom danu iz Federacije, iz Gradačica, iz Tuzle, iz Živinica od strane naših posmatrača koji su uvidjeli takve nepravilnosti koje zaista nisu zabilježene nigdje u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Kada se desio ta akcija SIPE, mislim da ste rekli nešto u smislu da je to udar na Bošnjake koji misle svojom glavom. Koja je to politička ideologija koju nudite Bošnjacima u svom programu? Tako je, ono što se promijenilo u ovom mandatu, to je da jednostavno postaje normalno da i Bošnjak glasa za Srbina, evo u ovom slučaju ja sam taj ponovo kandidat i pokazalo je da je moj rad urodio plodom i da sam doprineo da određeni ili jedna velika grupa Bošnjaka shvati da sam tu za njih, za sve građane Srebrenice i to je doprineo da mi nemamo 19 glasova u Srebrenici, nego ima sigurno 150 Bošnjaka koji su glasali za mene i koji su mi čestitali pobjedu i nakon ovih svih priča koje se sada pokušavaju plasirati u javnost. Dakle, mnogi Bošnjaci su prišli i rekli mi smo glasali za tebe. Međutim, za sve one za koje se zna da su glasali za mene od strane ove jedne grupe ljudi koji su vodili izbore 2016. godine, odnosno Ćamila Durakovića koji je izgubio izbore 2016. godine i sada je on akter tog ponovo produbljivanja jaza između Srba i Bošnjaka. Međutim, Bošnjaci i Srbi u Srebrenici normalno žive i oni su shvatili koja je poruka i šta pokušavaju da urade ovi njihovi nazovi političari ili zaštitnici. Jer sam Ćamil Duraković mi je čestitao prije par mjeseci novi mandat kada je imenovan kao jedinstven kandidat Alija Tabaković. Dakle, prišao mi je zasto u jednom restoranu i čestitao, iako nismo imali neku komunikaciju prije toga, čestitao novi mandat i rekao da ova nema nikakve šanse, a sada se on bori da jednostavno opravda sve ono što su oni uradili ili nisu uradili za bošnjački narod u Srebrenici. I ovo je jedan negativan način kako Oni žele da zavade stanovnike Srebrenice, Srbe i Bošnjake. Mi u 4 godine nismo imali nikakvih incidenata na nacionalnoj osnovi, ali oni pokušavaju evo, na ovaj način da stavi etiketu ili pečat na svakog Bošnjaka koji je dao glas meni. Jer mnogi Bošnjaci su krišom jednostavno glasali za mene iz razloga što se plaše da će evo, proći kao Bego Bektić ili neki Bošnjaci za koje se zna da su otvoreno i javno glasali za njih. A šta je sa onim, utvrđeno je, ja bar mislim da je utvrđeno, šta je sa tim bošnjačkim glasovima koji su, zahvaljujući gospodinu koji pominjete iz SDP-a, prebačeni, transferirani u Srbiju i glasali u vaše ime? Pretpostavljam da to treba tek istražiti, tu situaciju. Nego, da li ste čuli današnje vijesti da je gospodin Duraković, koji pominjete, dobio poziv iz policijske stanice Srebrenica za saslušanje? Svojevremeno on je rekao, kako ste mu vi prijetili, da ćete ga tužiti, njega i sve ostale iz inicijative Moja adresa Srebrenica. A prije nego što mi odgovorite, volio bih da zajedno poslušamo gospodina Durakovića, koji je danas ovdje bio kod nas i dao kratku izjavu povodom ovog poziva iz policijske stanice Srebrenica. Pa predlažem da režija pusti tu izjavu. Znam da je ovo ništa drugo do pokušaj MUP-a Republike Srpske da kidnapuje istragu koju vodi SIPA i državno tužilaštvo, time dovede u bijeljinu, a sve u svrhu ne optuživanja nekog Ćamila ili nekoga drugog, nego zataškivanja istrage koja je u toku od strane državnog tužilaštva. To je da će vjerovatno i prvaci SNSD-a na lokalnom nivou sa Mladenom Grujičićem na čelu, naravno, se dovesti u vezu sa Begom Bektićem, Muamerom Sanđićem i sa Enverom Hamzićem, koji su uhapšeni neki dan u okviru istrage o izbornim prevarama. Mislim, svaki građanin ima pravo da tuži i može biti tužen. Ja ne bježim od toga, nemamo problem, ali ono što je ovdje čisto i evidentno jeste da smo mi očito dirnuli neke stvari koje nismo trebali, nismo smjeli, ali nama je Srebrenica iznad toga, iznad neki privatni, lični ili bilo koji drugi interesa. Ja znam da sam tom čovjeku noćna mora iz ne znam koji razloga, njemu odgovara neko kao što je Bego Bektić ili svaki Bošnjak koji će klimati glavom na njihovu politiku. Ja i ljudi koji sa mnom rade to nismo, niti ćemo ikad biti. Komentar? Pa poznate su pravdanja Ćamila Durakovića, jer svi su drugi krivi, samo on nije kriv. To smo imali prilike da vidimo i u aferi sa Romkinjom, i u aferi krađa struje, i u zloupotrebi službenog položaja, i u raznim stvarima koje se dešavale u šumama Srebrenice kada je u pitanju krivolov i tako dalje i tako dalje. Dakle, nemam zaista komentar. Ja uopšte se ne plašim da se ponove izbori, jer smatram da će onda biti još veća razlika. Dakle, vi nemate ništa protiv toga ako kojim slučajem CIK odluči da se izbori ponove, da se ponove? Naravno da nemam ništa protiv toga i meni uopšte i ne trebaju malverzacije, jer ja de facto imam više glasača nego što to ima bošnjačka strana i onaj ko se bavi malverzacijama, to je u stvari bošnjački kandidat, jer to su sve uradili u federaciji gdje nismo imali kontrolu. Ovdje je bilo zloupotreba, ali ovdje su bile multietničke komisije, bili su posmatrači instruisani kako da provjeravaju i kako da kontrolišu svakog birača, glasača i ne vidim kako smo mi mogli bilo šta učiniti ovdje. A što se tiče toga što ste mi pitali na samom početku, vezano za zloupotrebu identiteta, ja zaista ne znam o čemu se tu radi i nadam se da će i istražni organi, odnosno institucije, odraditi svoj posao i ja se uopšte ne plašim nikakve veze sa Begom Bektićem ili pomenutim građanima Srebrenice, jer oni su se na samom početku deklarisali kao ljudi koji će glasati za mene ili jednostavno dati svoj glas i pokušati da utiču ne na nezakonit način, nego jednostavno da kažu da to nije ništa loše glasati za srpskog kandidata prijateljima koji su ih vjerovatno poslušali. A što se tiče podrške meni, ja imam i dokaz da su to uglavnom radili Ćamilovi ljudi i očigledno je sada to da to treba da se prebaci na neku drugu osobu, jer i u prethodnim izborima imali smo dobru saradnju sa Ćamilom i njegovim ljudima. A kako onda objašnjavate da je SDP ekspresno isključio ta svoja 3 člana iz opštinske organizacije, isključio iz svoga članstva nakon ove afere? Pa zaista ne znam šta se tu dešava unutar stranke, a mislim da je to ishitren potez stranke jednostavno da bi izbjegla sve ove pritiske koji su spremni bili već da se usmjeri prema SDP-u. Vama je poznato da na listi SDP-a da je to multietnička stranka i da na listi SDP-a se nalazi i srpski kandidati za odbornike i ne znam odakle je više trudno onda da SDP ili neki njeni članovi jednostavno imaju svoj stav, imaju svoje mišljenje da mogu da glasaju za onog za koga smatraju da može učiniti nešto za njih, jer očigledno je da 2016. godine Bošnjaci su pokazali da njih Bošnjaci nisu vodili u pravom smjeru, jer su i vodili uglavnom iz Srebrenice i u tom mandatu i u tom periodu odavde je oselilo preko 10.000 ljudi. U tih 10 većina je Bošnjaka koja je sela iz Srebrenice. Gospodine Grujičić, zašto je toliko važno ko je načelnik Srebrenice? Ali bojim se da ovo pitanje može da se da bilo kom u bilo kojoj borbi za načelničko mjesto širom Bosne i Hercegovine, ali u Srebrenici je to, čini mi se, ponajviše i pažnja bosansko-hercegovačke javnosti je ponajviše fokusirana upravo na vas. Zašto je važno? Hoće li načelnik biti Mladen Grujičić ili Alija Tabaković? Pa znate zašto je važno? Evo ovim pojedincima koji su već bili na vlasti, koji su zloupotrebili sve što se moglo zloupotrebiti u Srebrenici, je važna ta pozicija iz razloga što su kroz Srebrenicu prošle milijarde. Imamo i dokumentaciju, odnosno i filmove snimane na tu temu. Dakle, mnogo zloupotreba je u Srebrenici učinjeno i vjerovatno neki ne žele da se odreknu tih privilegija kako bi koristili prošlo u Srebrenici i bogatili se na račun stradanja, na račun nedužnih ljudi koji su izginuli i neko ima druge afinitete, odnosno da koristi Srebrenicu i tu njenu tragediju da čini onda zlo nekom drugom, da li Republici Srpskoj, da li Srbiji, da li srpskom narodu. Ja nemam nikakvu ambiciju što se tiče tog negativnog uticaja ni na Bošnjake, ni na bilo koga. Ono što je moj cilj jeste da se Srebrenica vrati na one staze na kojima je bila prije rata. To je bila jedna od najrazvijenijih ekonomskih opština u Bosni i Hercegovini i mi smo na dobrom putu da to uradimo i ovaj mandat će pokazati i vidjet ćete na kraju mandata da ćemo onda normalno pričati koliko je Bošnjaka glasalo za Srbina, jer tada će ljudi shvatiti da treba da glasaju za rad, za prosperitet, ekonomski razvoj, a ne da li se on zove Mladen Grujičić ili Alija Tabaković ili Ćamil Duraković. Kada pominjete prosperitet, žao mi je što nisam u Srebrenici bio prije rata da je vidim kao pravi grad, a slušao sam o tome, ali sam bio poslije rata i evo što sam zabilježio, vi me ispravite ako griješim. Srebrenica trenutno nema pekaru. Srebrenica trenutno nema mesaru, nema cvjećaru, a nema čak ni autobusku stanicu. Po meni je zato još više dobiva na važnosti pitanje, zar je toliko važno ko će biti načelnik ako se ništa ne radi po tom pitanju, da grad bude grad? Tako je, nažalost, ja sam naslijedio tu poziciju Srebrenice i to je razlog, dakle, taj odlazak 10.000 ljudi, jer sada nema ekonomske isplativosti i da otvorimo pekaru, jer nema kome da se prodaje hljeb pored tih marketa koje imamo. Jednostavno, ovdje nedostaju ljudi. Ljudi su odselili iz Srebrenice i to je bilo normalna pojava da ljudi sele i taj trend se nastavlja i dan danas i vrlo je teško zadržati ljude u Srebrenici. Pored svega što smo učinili, dakle mi smo otvorili preko 150 radnih mjesta, što nije malo za Srebrenicu, ali i pored toga ljudi odlaze u najbližu opštinu Bratunac i tu kupuju nekretnine, jer to je učinila politika koja želi ponovo da se vrati, dakle pojedinci žele ponovo da vrate Srebrenicu u 90. u 95. u 98. godinu kada se zaista gledalo ko je Srbin, ko je Bošnjak. Međutim, mi u ovoj situaciji imamo slučajeve da su se Bošnjaci žene sa Srpkinjama i obrnuto. Dakle, situacija se normalizuje, ali jednostavno pojedinci koji, evo, u liku Ćamila Durakovića, koji meni uopšte nije noćna mora, on je noćna mora Bošnjacima koji je doveo do tog stadijuma da oni jednostavno nemaju alternative. Meni uopšte ne smeta niti primjećujem da uopšte postoji čovjek u Srebrenici dok se ovako ne istupi sa nekim svojim, da kažem, prostim rječnikom budalaštinama i skrene pažnju na sebe kao neki veliki zaštitnik bošnjačkog naroda, a zna šta je prije toga uradio i kako se ponašao prema građanima i to građani Srebrenice najbolje znaju i oni su to pokazali 2016. godine i vratili mu na takav način kako smo i vratili. Gospodin Duraković je bio prošle sedmice ovdje u studiju i rekao je da ukoliko se ponove izbori, a on je uvjeren da će CIK donijeti takvu odluku, da će, i ukoliko izbori budu pošteni i strogo kontrolisani, da će on pozdraviti odluku kakva god da bude. Pretpostavljam da ćete i vi slično učiniti, da ćete jedan i drugi raditi sa drugom stranom. Pa naravno, on će da opere svoju savjest jer zna on kakav će biti ishod i ukoliko se izbori ponove, dakle opet će biti još veća razlika nego što je u ovom momentu i on je svjestan toga. Međutim, ono što je njegov cilj, a to je cilj i grupe oko njega koja je evo uzela taj veliki zalogaj, očigledno koji ne mogu da sažvači, ne mogu da progutaju, to je Srebrenica jer ukoliko neko želi da radi kvalitetno na Srebrenici, onda su morali da postave kvalitetnije ljude koji će voditi kampanju za bošnjačkog kandidata. Međutim, ni kandidat nije adekvatan, kako su mi to rekli bošnjaci ovdje u Srebrenici, tako da mogu ponavljati 10 puta izbore, oni će izgubiti i ja vjerujem da će se vrlo brzo posle toga normalizovati situacija jer će Ćamil Duraković oprati onu svoju savjest koju ima, a to je da je doživio još jedan krah, još jedan neuspjeh, a kako kruže priče, mislim, nemam dokaze, ali u opticaju je bio neki novac koji oni ne mogu da opravdaju, a koristili su ga ili ga nisu koristili u kampanji. Prepustimo to organima, istražnim organima, organima gonjenja, vladavini zakona, ako je još uvijek u ovoj zemlji ima. Hvala vam lijepo. Gost BHT1 uživo bio je Mladen Grujičić, aktualni načelnik opštine Srebrenica.